Evo ga. Ponovi radnju. Dede, posviraj malo, dede! Posviraj, truba, gdje je? Truba, gdje je, truba? A jebi ga! Nemoj, tu buš se prekrenul! Gled ga! Povećana je skakaona. Tu je njegov parkirno mjesto, tu je u ovoj bulju. Trm. To je 4 klipa ima mislim. 3. 3. Dobro, sirenu. Wow. Ali smo Gudovačka. A? O, pa šatra je veća već. Pa nešta? Duplo veće. Jel dobra? O, ti roba. Odlična, perfekt. Jedna još nisam bravo vidjela. Aha, budeš sad vidjela.